Dobro jutro, vrijeme je za jedan opušteni video. Evo, polako stvari dolaze na svoje mjesto. Inače, prije par dana skupio sam 1000 pretplatnika. Hvala vam puno na tome. Prije dva dana pisao sam ispit iz EK2. Prošlo je ok. Moglo je proći bolje. Sad očekam rezultate. Učim za teorijski dio. Jučer sam otkrio nevjerojatno mjesto za učenje. Vjerojatno većina već zna za to mjesto. Evo, menza mi se zatvorila, znači da sam preopušteno pristupio današnjem danu. Hladi, nesu čokolade. To nije to mjesto, ali trebamo prvo obaviti doručak. Inače, kao što vidite, raspoloženje se promijenilo na puno bolje. Naime, došli su rezultati iz EK2 i pozvan sam na teorijski dio ispita. Ja nisam. Ti nisi ni pisao. Što ti misliš, vidi? Bi li napravio neki specijal za 1000 pretplatnika, neki video povodom toga? Da. Ako imate neki prijedlog, slobodno ga napišite. Evo, odjednom sam dobio ogromnu motivaciju za učenje. Evo, milk steak, to nije baš... Malo manje. Standard. Stvarno je solidan napredak, ali brzo je bilo vrijeme za pauzu. Izvoliš. Jesi ti ovo lakiru? Situacija na faksu je sad predobra. Riješio sam toplinsku obradu i površinsku zaštitu, za koju mi je trebalo 4 izlaska na kolokvije, 3 izlaska na ispit. I ako sutra riješim EK2, ulazim u sljedeći semestar čisto i mogu završiti faks na zimu. Ajde. Nazad na učenje, a ne. Zašto tako, ne želiš biti poznat? Bio je ovo dosta produktivan dan, a opet opušten. Idem sad pojest neku govnu u cvjetnu i mogu bi još malo učit kad dođem doma da sutra ovo prođem opušten. Moram se još malo spremiti jer sutra, odmah nakon ispita, idem u Dubrovnik s ovim autom.